Konkretno, znači po meni, glavni benefit ovakvog migracijskog pakta, činjenica da će Europa imati zajednički europski odgovor, odnosit će se u demotiviranju migracijskih kretanja, odnosit će se u snažnijoj zaštiti vanjske granice, odnosit će se u bržim procedurama, jednostavnijim procedurama na granicama i to je ono što bi itekako trebalo značiti puno za hrvatsku policiju, za hrvatsku državu i više reda, više pravne sigurnosti itekako je dobro i za Hrvatsku, za sve druge države koje se nalaze na samoj granici Europske unije i zbog toga je posebno važno za one države koje se nalaze na granicama Europske unije. Mislim, zadržavat će i se izvan Europske unije. Znači, te države treće zemlje će imati puno više problema. Ne, upravo suprotno. Znači, moći ćemo omogućiti sa snažnijom biometrijskom bazom, širokom bazom podataka, njihovo registriranje, njihovo jasnije prepoznavanje. Već kada su na teritoriju Grčke, znači ćemo sa većom stupnjem sigurnosti, jesu li oni primjerice prošli ranije kroz Grčku. Ali ključan i glavni razlog, kažem, to nije bila nikakva tajma na niti ovih pregovora, je oko toga da i osobe koje se odlučuju na takva duga putovanja poprilično dobro znaju što ih očekuje na europskoj granici, kakve su šanse da oni dobiju stvarno azil, međunarodnu zaštitu, jer danas situacija nije takva. Danas i oni koji se bave organiziranim skupinama krijumčarenja ljudi, trgovanja ljudi, znaju da europski sustav migracije i azila ne funkcionira. Znaju da čak i ako osoba kada se nađe na teritoriju Europske unije, joj bude sudskom pravomoćnom odlukom određeno da ona nema pravo biti na teritoriju Europske unije, da će se samo jedna od pet takvih osoba i vratiti sa teritorija Europske unije. To je potpuno neprihvatljivo, to pokazuje u kakvom neredu zapravo Europa, nažalost, kroz sve ove godine živi po pitanju sustava migracije i azila i sa ovim aktima bi se to trebalo spriječiti, bi se to trebalo demotivirati, ali u krajnju liniju postaviti pravila za sve ono što je tek pred nama. Se postavljaju pravila i za ilegalne pušbe, jer se mislio uzmanje na ljudska prava, a ne samo na tu sigurnost na granici, s obzirom da su neki ljudi i tužili Republiku Hrvatsku pred Europskim sudom za ljudska prava, neki su i dobili te tužbe. Da li se o tome razmišlja? Ovaj paket pokušava ostvariti jednu realnu ravnotežu između solidarnosti, između odgovornosti, između humanosti, prema svakoj ljudskoj osobi, prema osobama koje se zateknu i na hrvatskoj i na europskoj granici, oko toga nije bilo nikakvog principijelnog mimolaženja niti do sada, ali isto tako sa druge strane trebamo biti potpuno odlučni, pa nekada i beskompromisni prema različitim skupinama krijumčara ljudi, prema svim onim zloupotrebama koje nažalost postoje i to je ono što se ovim regulira. Također, čujemo ovih dana kritike koje dolaze iz takve lijeve, uglavnom vizure, zeleni i ljevice u Europskom parlamentu naglasili su i najavili da neće moći podržati ovakav migracijski pakt pod nekakvom izlikom nedovodne brige za ljudska prava. Mislim da takve napade trebamo odbaciti, ali isto tako činjenica je da je ovaj migracijski pakt, ovaj dogovor oko pet zakonodavnih akata, napustio nekakve ranije ideološke pokuse, da napušta nekakve jeftine emotivne ucjene kakvima smo bili izloženi nažalost i u Europskom parlamentu i da je više utemeljen na zdravorazumskim civilizacijskim postavkama kakvih smo se zalagali kroz ovih pet godina. Drugo, je li uopće bitno jesu li kritike s lijeve ili desne strane kad se radi o zaštiti ljudskih prava? Znači, vi ćete surađivati s trećim zemljama koje neke od njih nisu demokratske zemlje, kako bi odvratili ljude da dolaze na granice Europske unije. Brine li vas kako će oni postupati s tim migrantima ako dobiju potice iz Europske unije da ih ne puštaju? Nemamo nikakve iluzije oko toga kakvo je stanje ljudskih prava u pojedinim državama kroz koje migranti prolaze ili odakle dolaze prema Europskoj uniji. Nema također nikakve dileme niti nikakvog neslaganja oko toga da se ljudska temeljna prava i slobode moraju poštivati i da upravo to činimo zapravo s ovim aktom, na način da zaštitimo pravo na međunarodnu zaštitu, ali na način da uvedemo reda i da se obračunamo, nemilosrdno ako treba, sa bilo kakvim potrebama i zloupotrebama koje postoje, koje su masovne, koje su sustavne
i koje pokazuju strukturne nedostatke aktualnog sustava. Čini mi se da je tako kako optužuju neki sa strane oni koji ne podržavaju ovakav paket, ali činjenica je da sa ovakvim jasnim pravilima se pokušava, znači, izbjeći bilo kakve zloupotrebe i na taj način će se zapravo i omogućiti onima, što danas nije slučaj, onima koji su stvarno u najvećoj potrebi za međunarodnom zaštitom, da zaista zatraže takvu zaštitu u Europskoj uniji, jer je iluzorno očekivati i sumnjam zapravo da i vi vjerujete da su osobe koje se danas nalaze na europskim i na hrvatskim granicama upravo one koje najviše trebaju našu zaštitu i koje najviše zaslužuju međunarodnu zaštitu u Europi. To danas nije takav slučaj, osobe se ne nađu na europskoj granici zbog toga što takvu zaštitu najviše trebaju, nego zbog toga što su najspremnije podnijeti takav put, zbog toga što je u takav put potrebno uložiti i poprilična financijska sredstva, ali na kraju krajeva ono što ovaj zakonodavni paket pokušava napraviti je, poštujući europske vrijednosti, poštujući temeljna ljudska prava, uspostaviti red i zbog toga mi je drago da će velika većina zastupnika i u Europskom parlamentu, pa i neki koji su bili kritični prema nekim od elemenata za koje smo se mi zalagali, na kraju krajeva biti spremni podržati ovakav pakt jer nam on omogućava da imamo zajedničko europsko rješenje i shvaća koliki bi bio rizik ne postojanja zajedničkog europskog odgovora. Je li iluzorno očekivati da se